Stižu Leopardi. Država kani kupiti 50 njemačkih tenkova, najnoviju verziju koja se proizvodi, a na ukrajinsku bojišnicu poslati 60 svojih starih tenkova i oklopnih transportera s dijelovima i streljivom. Uvodimo zapadnu tehnologiju, dakle polako izlazi istočna tehnologija, ona zastarjela iz našeg sustava. Očekujemo kraj 2026. početak 2027. i onda sustavno određeni broj kako će se dinamika ugovoriti do 30. godine. Za vojnu tehniku koju će im Ukrajinci platiti, Njemci će Hrvatskoj sniziti i umanjiti cijenu. Pao je prvi dogovor u Berlinu, sada se čeka potpis na ugovor. Posao je za sada procijenjen na oko milijardu eura. Da bi to bila nabava negdje u visini kao što su Rafali, dakle to je jedna ogromna velika nabava. U svom naoružanju ima ga većina europskih vojski. O moćnom europskom oklopu priča se u superlativima. Težak je do 67 tona, ima brzinu do 70 km na sat, domet 450 km. Sladat će uspone do 60%, rovove od oko 3 metra, pregazit će vodu dubine od 1 metra. Ima radarski sustav na prednjoj i stražnjoj strani. Mogućnost odabira više ciljeva istovremeno, znači jedno stvarno suvremeno oružje. Predviđeno je da se on održava, mijenjaju dijelovi na terenu, ne mora se izvlačiti u posebne radionice. Tenkisti će obuku brzo svladati, kažu naši sugovornici, za 3 do 6 mjeseci. Iako je sve teže u borbi s dronovima, jugoslavenska verzija sovjetskih tenkova trebala bi pomoći i ukrajinskoj vojsci na terenu. Trošenje te tehnike kada je u pitanju oklop tenkova je strašno veliko, da je potrebno stalno zanavljati te snage. Čekaju se prve isporuke i potpis na unosan posao. Dogovor je dobar za sve 3 strane, poručuje ministar Anušić. Hrvatska pod povoljnijim uvjetima ulazi u program zajedničke nabave tenkova, Njemačka podiže proizvodne kapacitete, dok Ukrajina, koja se sve donedavno oslanjala na sovjetske tenkove T-72, dobiva modernije, tehnički superiornije oružje, nužno za preokret na ratištu. Leopard, koji se serijski proizvodi od 1979. jedan je od najboljih i najmodernijih tenkova na svijetu. Njegova je najveća prednost u kombinaciji vatrene moći, oklopne zaštite i pokretljivosti. Može djelovati u mirovanju i u pokretu. Osim Njemačke ima ga još 10 europskih te nekoliko država izvan Europe.